Dobar dan. Dobrodošli na i-nastavu. Današnja lekcija iz sociologije je sociološki pogled na svijet i sociološka imaginacija. Točnije, kako nam sociologija može pomoći. Moje ime je Irena Ihas Jurić i vodit ću vas kroz današnju lekciju. Kao i uvijek, tako i za ovu lekciju, potreban pribor je olovka i bilježnica, pametni telefon, laptop ili računalo s pristupom internetu, a ovu video lekciju možete zaustaviti u svakom trenutku i ponovo pokrenuti. Pri rješavanju zadataka zaustavite video i riješite zadatak. I odmah na početku zaustavite prezentaciju i prisjetite se što znate o nastanku moderne obitelji i opišite modernu obitelj. Sve to zapišite u vaše bilježnice. Sigurna sam, dok ste razmišljali o nastanku moderne obitelji, da ste najvjerojatnije razmišljali o društvenim procesima koji su utjecali na nastanak moderne obitelji, kao što su urbanizacija ili industrializacija. To vas je sigurno potaknulo da razmišljate o novim radnim mjestima, od koja su neka i nastala i na novim lokacijama, a što je onda dovelo do toga da se obitelji raspadaju, odnosno da se jedan dio članova obitelji seli na nove te lokacije. Sve to je dovelo i do novih odnosa u obitelji. Sigurno ste razmišljali i o obrazovanju koje je utjecalo da se društvene uloge u obitelji promijene, da se moć unutar obitelji promijeni, da polako počinje patrijarhalnost padati i isto tako ste najvjerojatnije onda razmišljali i o vrijednostima u obitelji i kako kapitalizam stvara individualizam ili potiče egoizam kod pojedinaca. Ono što nam je bitno u ovoj kratkoj vježbi i u kratkom prisjećanju o nastanku moderne obitelji, kako bi mogli opisati modernu obitelj, je da ste razmišljali na način da ste povezivali obitelj sa društvenom strukturom. Upravo o ovom načinu razmišljanja, dakle o sociološkoj imaginaciji, ćemo pričati u današnjoj lekciji. Dakle, što je sociološka imaginacija? Krenut ćemo od definicije sociološke imaginacije, a definiciju kao i sam pojam sociološke imaginacije preuzeli smo od Civil Wright Millsa. Dakle, sociološka imaginacija znači sposobnost shvaćanja odnosa između čovjeka i društva, između biografije pojedinca i povijesti društva. Zašto nam je ovaj pojam sociološke imaginacije toliko važan u sociologiji? Važan nam je jer smo s ovim pojmom u stvari dobili alat na koji način proučavati društvo, na koji način sagledavati odnose u društvu. Dakle, sociološka imaginacija povezuje osobna iskustva, probleme pojedinca, koji se onda isprepliču sa javnim i društvenim pitanjima. A to nam je važno zato što pomoću sociološke imaginacije shvaćamo da svaki pojedinac živi u određenom društvu i da na njega utječu različite društvene sile, kojih možda pojedinac i nije svjestan, ali sociolog ili onaj koji proučava društvo bi definitivno trebao biti toga svjestan. Dakle, sociološka imaginacija traži od nas da sistematski promatramo društvo, da skupljamo podatke, analiziramo ih, da se školujemo i da razvijamo ovu vještinu kako bi mogli postaviti prava pitanja o tome kako izgleda naš svakidašnji život i da shvatimo da je naši osobni problemi nastaju ili proizlaze iz šireg društvenog konteksta. Primijenimo sociološku imaginaciju na slučaj migranata. Proučavajući migrante možemo krenuti od njihovih individualnih problema, dakle njihovih obiteljskih situacija, zbog čega su krenuli u nekakvo novo društvo, u nekakvu novu državu.
I sigurna sam da kad iščitavamo njihove individualne razloge, njihove biografije zbog čega su postali migranti, da će nam kao i ove fotografije u nama izazvati osjećaj empatije. Da ćemo vidjeti sve probleme tog pojedinca zbog čega je on krenuo u neku drugu državu. S druge strane, možemo sagledati položaj migranata, odnosno zašto neko odlazi u drugu državu i kroz različite statistike. Tako da proučavamo ili gledamo koje to društvene grupe češće imigriraju, gdje imigriraju i na taj način dolazimo do razloga zašto imigriraju. Poanta sociološke imaginacije je da poveže upravo ove dvije krajnosti, individualnu i društvenu. Dakle, da vidimo s jedne strane društvenu strukturu koja nam se nameće i s druge strane da ne zaboravimo na individualne priče, ljudsku stranu situacije zbog koje je neko imigrirao. Na prošlom slajdu smo povezali pojedinca i društvo, odnosno migranta i društvo. Pokušajmo sada malo jasnije povezati što možemo zaključiti iz tog odnosa između migranata, odnosno biografije pojedinca i društva, odnosno povijesti društva. Rekli smo već da migranti imaju svoje osobne razloge, odnosno da svako ima neki svoj razlog zbog čega postaje migrant. Bilo da je to bijeg od rata ili bilo da je to želja za avanturizmom. U svakom slučaju na te osobne razloge su utjecali društveni položaj tog pojedinca, njegovo ili njezino shvaćanje moći u društvu, povjerenje koje je imalo u institucije i definitivno shvaćanje tradicije i običaja. Migrant kad dođe u novu sredinu, u novu kulturu, susreće se sa istom tom društvenom strukturom, ali malo drugačijom. I tu se stvaraju napetosti između pojedinca i društva. Pokušajmo vidjeti koje su to napetosti. Migrant u novo društvo dolazi sa nekim svojim socijalnim identitetima koje mora mijenjati. To su identiteti obitelji, povezani sa obitelji, susjedstvom, prijateljima, koje on sada mora prilagoditi novoj sredini. Istovremeno dok stvara nove identitete, on mora na neki način i maknuti stigmu sa sebe, jer je u novom društvu ima stigmu migranta. Da bi razvio svoje nove identitete, migrant mora i promijeniti, odnosno promijenio je i društvene položaje. Možda je u starom društvu bio liječnik ili bila liječnica, u novom društvu je jednostavno migrant ili nezaposlen ili nezaposlena. Da bi promijenio migrant svoje društvene položaje, mora stvoriti i neke nove društvene uloge. U lakšem stvaranju novih društvenih uloga definitivno mu može pomoći poznavanje domicilnog jezika. No, nažalost, često puta migranti ne poznaju dovoljno dobro domicilni jezik ili ga ne znaju. Da bi to možda malo bolje razumjeli, probajte se sjetiti vaše jezične socijalizacije, na koji način vi baratate svojim materinim jezikom. Vi ste uz učenje govora učili prepoznajete različite geste, dakle neverbalnu komunikaciju, koja vam onda i daje sigurnost da možete razumjeti i možete jasnije poslati određene poruke na svome jeziku. Toga nema kod migranata, odnosno kod osoba koje ne poznaju dovoljno dobro jezik, a trebaju se uklopiti u novu sredinu, jer to sredina očekuje. Možemo promatrati i migrante u smislu potrage za radnim mjestima. Migranti najčešće dolaze u zemlje koje imaju gospodarski rast i koje imaju potrebu za radnom snagom. Često puta migranti rade upravo one poslove koje domicilno stanovništvo u toj kulturi ne želi raditi. Ali bez obzira na to, često puta se susreću i sa situacijom da su različito plaćeni od domicilnog stanovništva za isti rad koji rade.
Često puta zemlje koje pozivaju migrante da dođu i da odrade određene poslove već imaju unaprijed napravljena naselja za migrante. Ili jednostavno im puštaju na volju da žive u onim naseljima u kojima oni žele živjeti, a to su najčešće naselja gdje već žive migranti, gdje se migranti osjećaju sigurno. Na taj način se stvaraju određena geta. Tu možemo jako dobro primijetiti i stvaranje socijalne distance. O socijalnoj distanci ste već govorili. Dakle, na ovim nekim primjerima možemo uočiti probleme ili možemo lakše shvatiti odnos između migranata i između društva. Do sada smo osvijestili zašto nam je važna sociološka imaginacija, a sada ćemo malo više pričati o razlici između zdravog razuma i sociološkog pogleda na svijet. Za početak, recite što vidite na slici koja se upravo pokazala na slajdu. Neki od vas su, sigurna sam, prvo vidjeli damu sa šeširom, a neki su možda prvo vidjeli starijeg čovjeka sa šeširom. U svakom slučaju i jedni i drugi su u pravu. Kakve to veze ima sa sociologijom i sociološkim pogledom na svijet? Dakle, pomoću ove slike htjela sam da osvijestite kako svi mi smo pod utjecajem različitih kultura iz kojih dolazimo, rasa, društva, procesa socijalizacije ili možda trenutnih problema. I da svi mi, gledajući određenu situaciju, je doživljavamo i vidimo na drugi način. To su naša individualna, zdravorazumska iskustva. No, sociologija gleda puno šire i pokušava da se pojedinac, kad priča o nekim stvarima ili kad istražuje neke stvari, izdigne iznad tih individualnih iskustva i da sagleda situaciju, problem puno šire. Sigurno sam isto tako da su vas roditelji možda učili da se uvijek krećete u nekakvim grupama gdje je puno ljudi, da niste na osami, jer će vam sigurno neko pomoći kad je puno ljudi oko vas ako se nađete u nekakvoj nezgodnoj situaciji. Istraživanja pokazuju da baš i nije tako. Kao što znate, istraživanja pokazuju da što je više ljudi od vas, da se odgovornost jednostavno disperzira i da je vjerojatnost da će vam neko pomoći puno manja nego kad je samo jedna osoba pored vas. Dakle, zdravi razum nam nekako pomaže da lakše prebrodimo svakodnevne životne probleme. Znanost, sociologija nam tu remeti malo tu sliku zdravorazumskog shvaćanja svijeta i društva, ali nam omogućava da bolje objasnimo okolnosti, da razumijemo okolnosti koje su se dogodile i da na temelju toga onda donosimo nekakve odluke. Dakle, sociološki pogled se temelji na analizi mnogostrukih mreža ljudske međuzavisnosti i na temelju toga se onda objašnjavaju naši motivi i njihovi učinci. Dakle, glavna razlika između zdravorazumskog i sociološkog pogleda na svijet je da se sociološki pogled na svijet polazi od mreže međuzavisnosti, a ne od pojedinaca i njihovih činova. Primijenimo sociologiju na situaciju sa virusom COVID-19. Vaš zadatak je da promislite i dosjetite se o čemu bi trebali voditi računa kako bi promijenili ponašanje pojedinaca za vrijeme trajanja virusa COVID-19. Zaustavite kratko ovu prezentaciju i napišite natuknice u vašu bilježnicu. Moje natuknice bi se odnosile na to da bi vodila računa o različitim društvenim skupinama koje postoje, bogatim, siromašnim, različitim subkulturama, nezaposlenima, zdravima, bolesnima i na koji način onda oni prihvaćaju te nove informacije. Što znači da bi vodila računa koje bi se grupe mogli politički mobilizirati, dakle boriti protiv novih pravila ili boriti za
jače isticanje tih novih pravila. Vodila bi računa o različitim društvenim institucijama, kao što su političke institucije, i na koji način ta nova pravila ne bi narušavala postojanje demokratskog sustava. Vodila bi računa o ekonomskim institucijama i na koji način ta nova pravila utječu na njih. Isto tako bi vodila računa o običajima i tradicijama u našem društvu, kao što su recimo svadbe ili krizme. Dakle, o ritualima i njihovim pravilima koje su duboko ukorijenjene u našem društvu i kako ih onda iskomunicirati da ljudi prihvate ili promijene svoja ponašanja s obzirom na te rituale. Vodila bi računa o osobama koje moraju donijeti i iskomunicirati ta nova pravila sa svim tim različitim skupinama u društvu. Dakle, da ta osoba ima nekakav jači autoritet kako bi povjerovali svi da su ta pravila za dobrobit svih nas. I na kraju vodila bi računa o tome da pravila koja se donose ne mijenjaju se olako, nego se donose na neki duži period vremena kako bi sve ove različite skupine i različite institucije mogle shvatiti o čemu se radi. Definitivno, kod donošenja pravila vodila bi računa o tome da li ta pravila potiču solidarnost, dakle da se ne odnose samo na nas same i na naše bližnje, nego da mogu biti prihvatljiva i da nas potaknu da mislimo na širu zajednicu. A kako ste vi odgovorili na ovaj zadatak? Sociologija nas uči da, ili nam pomaže da osvijestimo kulturne razlike, tako što proučavajući druge ljude, druga društva ili druge kulture, onda lakše možemo razumjeti njihove perspektive. Sigurna sam da proučavajući migrante danas, lakše možete sagledati njihove probleme u kojima se migranti nalaze kada dođu u neko novo društvo. Isto tako, sociologija nam pomaže da procijenimo učinkovitost određenih politika. Dakle, da vidimo na koji način će te politike utjecati na naš način života ili kvalitetu života. Sigurna sam da će vam sociologija pomoći da lakše shvatite i vidite kako ove politike vezane uz COVID-19 će utjecati na vaš način života. I na kraju, sociologija nam pomaže u samorazumijevanju. Dakle, ako promišljamo o načinu kako razmišljamo o nekim stvarima, ako često puta razmišljamo na koji način mi to odlučujemo ili zašto nešto odabiremo, a nešto ne odabiremo, to nam pomaže da objektivnije sagledamo sebe i procijenimo vlastite životne mogućnosti. Kao što vidimo, u sociologiji nema pravih odgovora. Ima samo bolje argumentiranih objašnjavanja i teorija. Dakle, u sociologiji učimo sagledavati stvari iz različitih kuteva. Učimo skupljati podatke, učimo iščitavati te podatke, učimo istraživati i učimo argumentirati. Sociologija nam definitivno omogućava da kad se suočimo s nekim problemom, da taj problem sagledamo iz različitih kuteva i da imamo bolje argumente zašto upravo odabrati jedan put, a ne drugi put. Aktivnost za vas. Istražite koje sve društvene znanosti postoje i zapišite razliku između tih znanosti i sociologije u bilježnicu. Za domaću zadaću, primijenite sociološku imaginaciju na sljedeći slučaj. Opiši kako vidiš odluku nekog pojedinca da se bavi tjelovježbom. Usporedite svoje odgovore sa odgovorima kolega u razredu. I na kraju, dobro staro samovrednovanje. Nadam se da na kraju ove lekcije znaš objasniti sociološku imaginaciju, znaš primijeniti sociološku imaginaciju na primjeru, recimo, migracije ili nezaposlenosti, da razlikuješ zdravorazumski pogled od sociološkog pogleda
i da znaš u sociologiju navesti barem tri društvene znanosti. Dragi učenici, došli smo do kraja današnje lekcije. Prije kraja, na ovom slajdu imate poveznicu za trailer filma I, Daniel Blake. Film govori o tome kako privatni problemi jedne osobe postaju društveni, javni problemi. Možda će vas tema zainteresirati, a definitivno je povezana sa današnjom lekcijom i sociološkom imaginacijom. Hvala vam na pažnji i doviđenja.